Vodar pruža stupac u obliku slova H s osnovnom pločom. Instaliran zajedno s vanjskim temeljima. Poput betonskog temelja za solarni ribolov. Obično se primjenjuje za tvrdu formaciju. Proces proizvodnje. Izrežite na dizajniranu dužinu. Probite osnovnu ploču u debljine maksimalno 12 mm. Polirajte i uklonite neravnine. Vodar nudi svaki dan preko 2000 komada. Kvalitetni tim pregledava i snima tijekom proizvodnje. Vruće pocinčevanje za antikorozivno djelovanje. Spakirajte u odgovarajući svežanj za otpremu.